Bismillahi ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cijenjeni gledalci, pomjeranje planina, ogromni odroni, velike poplave bit će fenomeni koji će zadesiti čovječanstvo pred nastupanje kijametskog dana. U ovom izdanju našeg serijala Predznaci govorit ćemo upravo o tim predznacima smaka svijeta. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem je nagovijestio: neće nastupiti smak svijeta dok se planine ne pomjere sa svojih mjesta i dok ne vidite krupne stvari koje nikad ranije niste vidjeli. Hadis je vjerodostojan, prenosi ga Et-Taberani. Naučnici su uveliko različitog mišljenja u razumijevanju uloge planina u stabilizaciji zemlje. Tek 60. godina prošlog stoljeća više se saznalo o toj ulozi planina. Naime, planinski lanci su svojim dubokim korijenima u litosferi, čija dubina prevazilazi od 10 do 15 puta njovu visinu iznad zemljine površine, nastoje smanjiti silovita kretanja zemlje, oslabiti snažno klimanje zemljine rotacione osi i učiniti zemlju stabilnijom i mirnijom u njenoj rotaciji oko svoje osi. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem nagovještava da će se planine, koje su neka vrsta stabilnosti zemlje i zemljine kore, pomjeriti sa svojih mjesta. Ovaj fenomen pomjeranja planina može doći uslijed propadanja zemlje, kako je nagovješteno u nekim autentičnim predanjima, a može nastati udaranjem gromova ili ljudskim aktivnostima, kao što su ravnanje zemlje, prekomjerna sječa šuma i nekim drugim remećenjem Allahovog sklada i harmonije u prirodi. Velika vjerovatnoća je i u klizanju zemljišta i velikim odronima kamenja ili brda, što možemo vidjeti danas na nekim mjestima kada brda i planine povuku sa sobom čitava naselja i ugroze mnoge ljudske živote. Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem je nagovijestio da će poplave uništavati kuće i činiti velike probleme stanovništvu pred smak svijeta. On kaže: neće nastupiti smak svijeta dok ljudima ne bude iz nebesa padala kiša pred kojom neće izdržati kuće u gradovima. Izdržat će je samo beduinski šatori. Hadis je vjerodostojan, prenose ga Ahmed i Ibn Hibban. Danas smo svjedoci velikih poplava koji su prouzrokovale velike i obilne kiše. Upravo su najviše stradala urbana naselja koja se nalaze u nizinama. Sjetimo se poplavljene cijele jedne države u Australiji, Queensland, gdje se voda zaustavila u njenom glavnom gradu Brisbaneu. Imali smo prilike vidjeti zastrašujuće scene ogromnih poplava u evropskim i azijskim zemljama. To smo imali prilike osjetiti u našim krajevima koja su posljednjih godina nekoliko puta bila poplavljena, a ljudi su bili u veoma teškim iskušenjima. Ovakvih poplava bit će sve više. Time se obistinjuje predviđanje Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam.